single day. I must my happy feel the sorrow. Ponedeljak je, malo mi je gužva onako u životu, evo nisam se baš ni počešljio, ali pošto se video mora napraviti, evo došao sam na Kopiku, idem do Pannonian skate parka. Čovječe, od prošli puta kad sam bio, to je samo prije tjedan dana, Pannonian skate park promijenio se, evo pogledajte. Evo, našao sam hlad u skate parku, ovdje se dakle konstantno nešto događa, popravlja, prepravlja, kosi trava i kažem grade tribine. Evo, došla je neka cuga, izgleda, evo tu vidite kamiončić. A šta da kažem, pa vikendi su stigli, ovaj prošli vikend, zanimljiv vikend, vratio me malo u prošlost. Dakle, prošli me tjedan bacio malo u prošlost, oni mlađi se ne sjećaju da su u studentskom održavani koncerti filma, Haustora, recimo Anje Rupel, a i u ovom slučaju bitnog za ovu priču, Azre. Jedan od ekipe iz Azre, bubnjar, bio je na sajmu gramofonskih ploča gdje je u stvari dan prije imao prezentaciju svoje nove knjige. I onda se sjetiš tih svih dogodovština u Stucu kad se bio klinac, onako svašti proleti kroz glavu, ali neću sada o tome. Više ću pričati o, recimo, o jednom legi koji sa svojom obitelji radi prekrasne stvari, radi gramofone Made in Osijek, Made in Hrvatska, tako da to isto bilo zanimljivo vidjeti. Još su tu VGP ekipa iz Volim gramofonske ploče raširili ovaj sajam na još dvije prezentacije, predstavljanje knjiga, dakle prezentacija strojeva za čišćenje ploča, ma svega je bilo na ovome sajmu gramofonskih ploča. Eto, još da kažem par riječi o... Gdje je sunce? Tu je sunce. Da kažem par riječi o Pannonianu, 25. Pannonianu. BMX ekipa ovdje će biti vrlo zanimljivo za pogledati, jer njima je ovo pretposljednji kvalifikacijski turnir za olimpijadu. Posljednji će se održati u Kini, a ovdje će dečki koji će onako pokušati skupiti poene, pokazati svoje najbolje fore koje mogu izvesti. Naravno, cijeli Pannonian ćete moći pratiti uživo na njihovom YouTube kanalu, a ko zna, možda neka televizija ovaj jubilarni bude prenosila, to još ne znam. Evo vidite, park je osvježen, lijep, ugodan, tribine su gotovo spremne, evo donose se posljednje daske, to nije bila cuga, to su bile daske. I to je otprilike to u ovom videu. Eto, vidimo se dakle u sljedećem videu u kojem će, vjerujem, biti i priča o Pannonianu. Doviđenja!